Ali žene kažnjavaju muškarce. Šta god, evo nekog dogleda. Ok, gdje smo sada? Ja nemam blage. Ovdje je samo šah. I mrtvaci za tebe. O čemu ti to pričaš? Kakav mrtvaci za mene? Mrtvaci za mene! Izvini. Ništa. Nego, zašto se vi bojite svega? Živi mrtvaci, glave se kuhaju u loncu. Šta god. Idemo to. Hajde. Čekajte me. A fuj, zalepila mi se palčina. Ej, ljudi. Da. Se vrisak. Gdje je? O moj Bože. Svi nestajemo jedan po jedan. Ko zna tko je sljedeći? A možda si to ti ili... Ili si to možda ti? Ne bi se kladila. Ej, zašto se mi svađa? Nego nam, hajmo dole. Ne vjerujem, nestajemo samo jedan po jedan. Vidi još jedno dugme. Ovo je romantična večera. Nije loše. Probaj suk odlučaj. Da, sjajan je. I zašto ćemo mi ovdje? Nemam pojma. I gdje je Lili? Ne znam. Osjećam se tako... Naivčine. Kako su samo lakovjerni.